Vi možete smjestiti sebe u kontekstu knjiga od koje ljudi očekuju da im riješe životne probleme? Ovako ću vam reći, ja sam stalno kritizirala knjige samopomoći i pri tomu mislim na one koje su pisane na američki način. Ljudi misle da su Amerikanci izmislili knjige samopomoći, ali nisu. One su postojale u 12. 13. stoljeću. Nekad su se zvale knjige za prinčeve, gdje su bili uputstva kako bi se oni morali ponašati. To odavno. Ljudi su si oduvijek nastojali sami pomoći. Gledajte, sva plemena imaju priče koje pričaju. To je samopomoć, gdje uče djecu kako će se u različitim situacijama ponašati. Rituale koje tomu služe. Dakle, tu vrstu samopomoći gdje se svima daje receptura, protiv toga sam ja, protiv takvih knjiga. Vi ne možete svim ljudima nuditi iste savjete za ništa, za bilo šta. To ne postoji jer su različiti u različitoj situaciji. To ne valja. Tako da se ja umišljam da ja ne pišem knjige samopomoći, nego da pišem zapravo popularne knjige iz primijenjene psihologije. Da je to zapravo znanje iz psihologije, iz primijenjene psihologije. Psihologije primijenjene na životne probleme i njihovo rješavanje ili životne situacije koje su prelomljene još kroz moje iskustvo. O tome ćemo nešto kasnije u emisiji popričati, odnosno o vašoj novoj knjizi A šta sad? A sad idemo pogledati prilog kolegice Zrinke Delovski koja se upravo pozabavila self-help literaturom i o tome pokušala je doznati kako ta literatura djeluje na nas, zašto je toliko obljubljena u čitalačkoj publici. Takozvana self-help literatura, mit ili pomoć ljudima u nevolji. O tome se vode brojne polemike. Pa ljudi možda nemaju prilike možda u nekim gradovima posjetiti nekog psihijatra, psihoanalitičara ili nemaju osobu s kojom bi mogli razgovarati. Mnogi smatraju da je Biblija preteča self-helpa. Prvu suvremenu knjigu o samopomoći napisao je 1859. škotski autor znakovitog prezimena Smiles. Self-help knjige prodaju se danas u milijunskim nakladama diljem svijeta. Jedna od najpopularnijih tajna poručuje: prihvatite zakone svemira, mislite pozitivno i dobit ćete sve što želite. Kako to zapravo funkcionira? Ja sam na to pitanje odgovorio stilski, upotrijebivši engleski izraz bullshit, koji je svima jasan. Ne, mogao sam naravno i na hrvatskom to napisati. To je opsjena, to je jedna licemjerna prodaja magle, od toga korist imaju samo nakladnici, koje uopće ne optužujem, nalaze se na tržištu, ali izrazito optužujem autore tog smeća. Ako knjiga generalizira stvari, ako površno opisuje stvarnost, ako paušalno prilazi bilo kojem problemu, apsolutno toj knjizi je mjesto u košu i definitivno će nam pomoći eventualno da se sljedećih 15 minuta osjećamo ugodno. Ali nisu sve knjige takve. Literatura koja pomaže u rješavanju svakodnevnih problema popularna je i u Hrvatskoj. Prelomio se onaj trenutak u ljudima kada im je bilo neugodno tražiti pomoć. Znači, ljudi su počelo se pričati o tome da ljudi idu kod psihologa, kod psihijatra, da čitaju self-help literaturu. Pa posljednjih godina u Hrvatskoj se pojavio veći broj domaćih autora nakon nekog dužeg vremena dok kad smo čitali uglavnom strane autore i na neki način vjerovali njima, ali ipak se pokazalo da baš neke američke ili britanske priče ne prolaze dobro kod nas i kako su se pojavile knjige gospođe Krizmanić, Zorana Milivojevića, vidim da se ta vrsta literature puno bolje prodaje. Knjige najprodavanije hrvatske autorice, psihologinje Mirjane Krizmanić, prodane su u više od 100.000 primjeraka. U njima piše o suočavanju s teškim situacijama, daje jednostavne odgovore na jednostavna pitanja. Zanimljiva mi je priča jednostavna. Najčešće je njen stav pozitivan, a to ljudima zapravo treba. Djeluje mi pošteno, staloženo. U raznim stvarima zna dosta toga. Savjeti u self-help knjigama mora imati uporište u psihologiji, smatra Mirjana Krizmanić. Neki pak autori prednost daju osobnom iskustvu. Sigurno je da će nam studiranje psihologije omogućiti da lakše razumijemo psihu. Da li će nam to jamčiti? Ne, nikako. Da li će nam jamčiti da imamo dovoljno empatije i razumijevanja i životne ambicije da mi pokušamo primijeniti sve ono što razumijemo? Ne, nikako. Police knjižara stalno pune nove knjige za samopomoć, ali ljudi i dalje traže rješenja. Svaki čovjek je individua za sebe. Nema univerzalnih recepata. Nema knjige koja će Ivici, Marici, Janku, Marku objasniti njega samoga na temelju nekih generalnih recepata. To su iluzije. Možda su priče o sreći samo iluzije, ali mnogi u njih žele vjerovati.